Kazalo je jedina knjiga pjesama Tonka Marojevića, koju nisam dobila iz njegove ruke kao zalog prijateljstva u obredu intelektualnog povjerenja koji je trajao desetljećima. Dobila sam je iz ruke Ive Grgić-Marojević, koja je na crvenom obilježivaču za knjige s poznatom latinskom sentencom verba volant scripta manet napisala: Dragoj Sibili, Tonkova posljednja zbirka poezije koju bi joj sigurno poklonio s posvetom, da je stigao 11. listopada 2020. Prije nego što nastavim dalje, tražeći povod u stihovima, ponajviše iz prvog ciklusa Kazalo, po kojem je nazvana i čitava zbirka, morat ću kratko objasniti dvije meni važne stvari koje naizgled ne treba objašnjavati. To su dva pojma koje sam spomenula već na početku ovoga teksta: prijateljstvo i obred. Dvije su vrste prijateljstva vezale me uz Tonka. Jedno je bilo naslijeđeno prijateljstvo. Ono je datiralo iz 70. godina 20. stoljeća, kad je, dopustite mi da se podbočim na stih iz pjesme Kajdanka, Marojević još bespogovorno prihvaćao dužnost služenja slikovitom. Bilo je to vrijeme njegovih svakodnevnih dolazaka u dom mojeg oca slikara Ordana Petlevskog i moje majke, slikarice Biserke Baretić. Neposredni povod za tako česta druženja bilo je pisanje predgovora za Ordanovu retrospektivnu izložbu u paviljonu 1973. godine. Mladić u pastelnoj košulji kratkih rukava. Nikako nije mogao vladati umijećem rukovanja, jer je svemu pristupao sudbinski ozbiljno, pa je i obred pozdravljanja stiskom ruke uspijevao izvesti s neobičnim pomakom u vremenskoj fazi, kao da se kroz taj pokret pristojnost i krutost neke minule epohe bori s neposrednošću i drskom znatiželjom modernog mladog čovjeka. Tonko je, mislim, tada još bio asistent profesoru Grgi Gamulinu na povijesti umjetnosti, a ja sam bila, teško mi je to priznati, bila sam dijete. Ali ne treba podcijeniti kategoriju mladosti umjetnika. Zapažala sam i pamtila stvari oko sebe jednako dobro kao što to činim i sada. Pa bih rekla da sam u svim bitnim stvarima bila i ostala ista. Osim po sklonosti da mi ispadaju mliječni zubi, što je Tonko nagrađivao sa po 2 mliječne čokolade i jednom pomno odabranom knjigom za svaki ispali zub. Tako se, poput babuške u babušku, u moju biblioteku naselila još jedna posebna biblioteka koja obasiže knjige najraznovrsnijih pisaca, pretežno pjesnikinja i pjesnika, koje je za mene Tonko otkrivao, s kojima me upoznavao i s čijim me stihovima zaražavao. Anegdote mogu biti neukusne ako su plasirane u krivo vrijeme i na krivom mjestu, ali nadam se da me u ovoj prigodi opravdava slika biblioteke u biblioteci, u kojoj je svaki poklonjeni svezak sadržavao i posvetu, gdje je Tonko, poput pametnijeg starijeg dječaka i nikad iz pozicije učitelja koji docira s visoka, davao naslutiti razloge zbog kojih je neki pisac i neki svezak stihova odabran i poklonjen baš tada. Dakle, htjedoh reći da sam to u očevom ateljeu olako dobiveno po slikarskoj liniji naslijeđeno prijateljstvo s Marojevićem s vremenom preobratila u novi oblik stečenog prijateljstva. Zavrijedila sam ga kroz godine druženja u redakciji književnog časopisa Republika. Tada je u moje ruke Tonko mogao predati vlastite stihove, jer je ritual predaje knjiga polako prerastao u obred uzajamnog intelektualnog povjerenja, koji ne samo što je trajao desetljećima, nego je, čuvajući sve karakteristike obreda kao ponovljive sigurne radnje, kroz sve te silne godine imao uvijek drugačije intelektualno i emocionalno punjenje. Pa smo se našli zajedno, Tonko i ja, ali i svi naši književni i drugi prijatelji, živi i mrtvi, strani i domaći, u istom pješčanom satu koji je mjerio vrijeme jedne, sad već mogu reći prošle, humanističke epohe. Prijateljstvo je imalo identitet, slično se sličnom radovalo, pa smo se po analogiji s tekstom Marojevićeve pjesme Klepsidra i mi poput zrna pijeska družili, miješali, prevrtali, pretakali jedni s drugima, uvijek čuvajući zrno vlastitosti. A kao što kaže Marojević, male su razlike važnije od onih što su svakom očigledne. Vjerujem
Da Iva ima pravo kad kaže da bi mi svoju posljednju zbirku poezije Tonko poklonio s posvetom, samo da je stigao. Stići ili ne stići, iz perspektive života s dragim ljudima, uvijek doziva suze na oči, ali i iz pozicije umjetnika koji osjeća da ima nešto za reći. Stići ili ne stići napisati stih, iskoristiti pukotinu da se reče svoje. Zapravo ista dilema kao biti ili ne biti. Za pretpostaviti je da je organizacija vremena bila bitna u životu jednog umjetnika riječi i povjesničara likovnih umjetnosti, tako golemim opusom kakvog je ostvario Marojević. Ali Tonka poznajem kao čovjeka koji nije nosio sat ili barem nije pogledavao na njega. Bio je velikodušan s vremenom. Dopuštao je da ga ono stavi u službu drugima. Kao u pjesmi Katalog, gdje se predmeti kojima ispod laka i oplate nedostaje srž, nastoje dovesti na okup, a njihova se uračunata praznina sizifovskom gestom nastoji zatrpati smislom. Ipak, poetski duktus, Marojevićev prepoznatljivi potez književnim perom, izbjegava izričitost. Ne pristaje na ili, na odabir u kojem jedno isključuje drugo. U pjesmi Krevet dvojba sanjat ili biti zapravo ne postoji, jer je to pitanje koje vrijedi samo ukoliko se misli da je svijest ono po čemu jesmo, po čemu postojimo, a moć Morfeja da nas sasvim dokida. Marojević je čitavim svojim poetskim opusom dokazao da posjeduje veliku vještinu obigravanja oko sentimentalnog, ali i njegova izigravanja uz pomoć neočekivanih iskri humora. Međutim, u Krevetu kao prikrivenom sonetu koji je izgubio zvučnost zvonjelice hrvatskog pjesničkog nasljeđa, ipak ostaje sačuvan starinski patos koji latinsku izreku vita est morte est vita transponira u život je san je život. Krevet je sidrište, mjesto lančanih padova i zagrljaja sna u zbilju zagrljaja, sve dok iz sebe dahne i stisnemo raspršivši se u tvari od snova. Neka mi bude oprošteno, posebno neka mi oprosti Tonkova obitelj što vraća metaforu u zbilju, a zbilju u metaforu, kad je riječ o okolnostima pjesnikova napuštanja fizičke dimenzije ovoga svijeta. Pri čemu je, usrdno se nadam, san odigra ulogu u tom prijelazu, upravo kao u pjesmi. Između libidozne sile koja uzrokuje pad u zbilju zagrljaja s jedne strane i privučenosti smrti, mortida kao sile rasipanja pojedinačnog, identitet se poput zrna pijeska miješaju i druže i tek u pristajanju na dno pomiruju s padom općenito u nadi da će doći do preokreta. Ali žuđeni preokret je tek puko okretanje klepsidre. Zato pustimo sad na stranu pretpostavku ili čak zbiljsku narav lirskog subjekta. Rečenica dah dobija od odmaka između vida, privida i nevida. Marojevićeva posljednja knjiga je napisana kao scenoslijed za igrokaz Bratstva u slovima. Ta književna bratovština svoje sonetarije i svoje kazivanje i kazivačko prigovaranje postavlja na pozornicu svijeta po mjeri čovjeka koji još uvijek, poslužit ću se opet Marojevićevim stihom, pokušava zaslužiti baštinu stvarnih i zamišljenih predaka. Pozornica za razgovor takvih ljudi uskoro neće postojati ili će postojati, ali će biti zamisliva na neki posve drugačiji način. Uostalom, znao je to i Marojević, kad se vezanog stiha odreko napasti i kad je prozvao kazalom sonetni vijenac svojih zvonjelica koje ne zvone nego odzvanjaju u tišini. 20. studenog 2020.